Dragi moji prijatelji i ljubitelji prirode, dobrodošli. Danas novi vrh iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrh broj 41, Cepeliš. Visok je 415 metara i nalazi se na Hrastovičkoj gori. To vam je po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza regija broj 7, Karlovačko Pokuplje, Kordun i Banovina. Mi ćemo krenuti iz jednog manjeg mjesta, naselja, sela, Hrastovica u Sisačko-moslavačkoj županiji. Temperatura očekujemo nekih 17 do 24 stupnja, kasno proljeće, uskoro će ljeto, znači trebalo bi biti ugodno. Evo, sada vidimo kao i uvijek Komoot rutu, znači to je aplikacija mobilna, s kojom ćemo pratiti naš put, pa da vidimo gdje smo se to parkirali i kud ćemo sve ići. Evo, da vidimo naš plan. Tu smo, ruta, evo ga, vrh 41, Hrastovička gora, vrh Cepeliš, 415 metara. Znači, parkirat ćemo se negdje ovdje kod mjesta naselja Hrastovica, blizu je i mjesto Cepeliš, ali mi ćemo se ovdje kod Hrastovica, ovud ćemo negdje stići i tu ćemo se probati parkirati. I onda idemo na uspon, evo, do vrha Cepeliš, 415 metara. Ne znam zašto su dvije oznake Cepeliš. Aha, imamo planinsku kuću i vrh. Znači tu se nalazi planinarska kuća ili dom i vrh Cepeliš. Očekivano vrijeme hoda 1 sat 22 minute, udaljenost 4,33 km, 180 metara uspona. Znači ima malo uspona, ali nije kratak vrh. Profil uspona, evo, ovdje u samom startu je 24%, pa blaže, 16, 12 i na kraju je gotovo pa ravno, znači vjerojatno neka ravni vrh. Većinom je planinarski put 4,19 km i neki put 146 metara kratko. Aha, to samo ovdje idemo po putu, a ostalo idemo po planinarskom putu. Od opreme uzet ćemo, pa vjerojatno naše gojzerice planinarske, planinarske hlače, majicu, možda jaknu budemo vidjeli ako bude prohladno. I nekih litru, litru i pol vode će nam biti dovoljno. Evo, to bi bilo to, pa da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo lagano prema vrhu Cepeliš. Evo ga, stigli smo, parkirali smo se i sad idemo ovdje gore. Evo, pokrenut ćemo kao i uvijek navigaciju. Vidite, Hrastovička gora, vrh Cepeliš. Navigation. Evo ga, parkirali smo se pa gotovo ovdje gdje se kreće. Idemo gore i do vrha. Evo, to je to i sad krećemo ovdje gore. Evo, samo da vidite gdje smo se parkirali. Evo ovdje. I to je to. Evo ovdje na početku smo se malo popeli pa imamo pogled. Ne znam da li će ga biti kasnije, pa evo da snimimo. Ovdje dolje kod ove kuće crvene smo se parkirali. Ovo sam početak, vidite kud smo se popeli. Popeli smo se ovim stepenicama i sajla je da se možete držati. Jako je strmo. I sad dalje ide bez sajla put. Evo ovdje gore. Pa idemo dalje. Usred šume nailazimo na ostatke. Vidite, na ruševine nečega, nema nikakvi natpis, ali vidimo zidovi, vjerojatno neke utvrde ili nešto iz prošlosti. Evo ga. Usred ovdje, usred uspona, nema nikakvih oznaka, ništa, samo ovako hodamo po šumarku i samo smo stigli do ovog, do ovih ostataka. Ovdje. Neka stazica. Ostršljene. Tu možda imaju gnijezdo. Vidite. Moram biti pažljiv. Ovaj.
Evo, vidite, zidovi usred, nasred šume, usred uspona. Nema nikakva taba, ne znam o čemu se radi. Pa idemo evo dalje, ovim putem. Popet neka se. Ima dosta sitnih ovako brežuljaka i onda se uspnete se na jednog i onda se spuštate. Evo vidite ko sad tu. Znači s jednog se spuštamo i već ćemo se tam na drugi opet penjati. I onda ima više puta idete gore dolje. Tako da ima više uspona nego što bi očekivali na temelju karte. Ali evo, idemo dalje. Dolazimo do stepenica usred šume. Vidite stepenice. I onda ovdje se nalazi smjerokaz. Da vidimo šta piše. Evo, piše Marijanove štenge. Mora da ih je Marijan napravio. I nastavljamo dalje prema vrhu. Izlazimo iz šume, evo smjera Hrastovica. Dolazimo do glavnog puta. Planinarski dom je lijevo. Znači idemo po glavnom putu. I tamo u daljini već vidite znak na drvu, tamo opet ulazimo u šumu da bi došli kraćim putem do planinarske kuće i do vrha Cepeliša. Pa idemo dalje. I evo nas kod planinarskog doma. Tu je negdje i vrh. Evo da vidite šta sve ima. Kako sve to izgleda. Ovdje je punjač za mobitele. Parking za bicikle. A to je servis za bicikle. Evo kupica za sjedenje, peka, kazalo. Vidite koliko je dokud. Sve je lijepo označeno. Evo. Ovdje su odašiljači. Piramida, popet ćemo se gore da vidimo pogled. Evo ovako izgleda još kruk ovdje oko doma. Predivno, evo. Planinarski dom Matija Filjak. HPD Zrin Petrinja. Nadam se da vidite, evo stiglo je nam i sunce. Obavještajna točka i ovdje nam je žik. Mislim da je to naš žik. Cepio iz 415. Bude lopova. Evo nas. Vrt osjetio. Evo ga predivno. Ljudi ostavljaju smeće očito. Kad je toliko natpisa za smeće. Svoje smeće odnesite sa sobom. Evo da ne gledate kak se ja penjem. Sad ćemo se popeti gore. Na piramidu. I onda ćemo vidjeti panoramu. Popeli smo se ovdje na toranj. Vidite. I sad ću vam pokazati panoramu koja je ekstra dobra. Vidi se u 360 stupnjeva sve okolo. Jedino nije baš... Nije baš vidljivo savršeno, ali je ok, vidi se svašta. Evo pa da vidimo panoramu. Pogled na zapad, prema Karlovcu otprilike. Po kraju odašiljača, tamo negdje bi trebao biti Karlovac. Onda imamo pogled na jugozapad. Pa pogled prema jugu. Evo pogled na južnu stranu. Sad je pogled na istok prema Sisku.
Čak se vidi i rafinerija u Sisku, vidite ove tornjeve. I pogled prema sjevero-istoku, prema Zagrebu i prema sjevero-istoku, znači sjever, sjevero-istok. Evo ga. I sjevero-zapad. Evo. Sad ću vam pokazati ovdje dolje gdje se dom nalazi. Samo da malo spustimo. Evo vidite, planinarska kuća. A ovako vam izgleda piramida na kojoj se nalazimo. Evo imamo stolice za sjedenje. Skratimo ručku. Evo stolice za sjedenje. Središnji ovaj neki betonski stup. Vidite kako to izgleda. Ovuda smo stigli. Sve je široko, baš je lagano se popesti. I niske su stepenice. Tako da je ovako. Evo dolje da vidite. Pogled kroz rešetke. Dolje je pod. Znači rešetke su šuplje. Dobro. Znači u biti, mislim da su na stranicama HPS-a piše da s vrha nema pogleda. A zapravo je s vrha jako, jako dobar pogled, ali ne zbog toga jer ima pogleda, vidite dolje gdje je kuća, nego zbog ove razgodne piramide. Znači zbog razgodne piramide imamo super, super pogled. Ovdje su kupice za sjedenje. Da vidimo da mogu staviti da me malo vidite. Evo malo podignemo. Evo ga. Malo sjednemo, nalazimo se na vrhu Cepeliš. Hrastovička gora. Evo, 415 metara. Vidite i na mobitelu, na ruti gdje smo, točno na vrhu Cepeliš. Čak nema ni vjetra. Evo, sunčano je. Malo smo umorni, ali to je sve normalno. I tako, evo, obišli smo vrh Cepeliš. Ako ste vi bili ovdje, komentirajte dolje ispod. Bit će mi drago čuti da posjećujete ovaj vrh. Jako je lijep je uspon. Idete po šumi, po šumarcima, staza je široka, znači dosta ljudi dolaze. Vjerojatno im se sviđa ovaj pogled koji smo i mi vidjeli u panorami. I tako da, jako je lijepo. Evo, sad ću se ja spustiti dolje, uzmem žig i vraćamo se. Evo, to bi bilo to. Pa idemo dolje. Napuštamo planinarski dom, evo ga, planinarsku kuću. I vraćamo se istim putem kojim smo stigli ovdje unutra. Sad nam slijedi prvo jedan ravni dio, pa uspon do onih ruševina i na kraju povratak do automobila. Vraćamo se. Vrh je bio u biti jako lijep i zanimljiv. Ljepši nek bi očekivali jer, kao što rekao, piše na stranicama HPS-a da nema pogleda, u biti je predivna nova piramida izgrađena i pogled je, vidjeli ste sami, sve se vidi. Tako da, preporučam. Evo, vraćamo se i u povratku prolazimo pokraj onih ruševina. Evo, ovdje je još jedna ruševina, u biti je više ruševina. I ovako vam je uspon. Znači, stepenice su i ovaj kabel za pridržavanje i tako. Evo, po ovakvom putu idemo, vidite. To je tu kod ovih ruševina.
I onda je ovakva jama. Znači, to je vjerojatno bila neka kula ili ne znam šta. Kad nema natpisa. Nigdje ne piše o čemu se radi. Znači, na sve su mislili osim na najbitnije, a to je informacija. Evo, ovaj zid ste vidjeli kad smo išli gore. I ovdje unutra je taj dio, a tu unutra ide i staza dalje za povratak. Ovo se vide i gore. Vidite sa strane. I sad sljedeća postaja, automobil i povratak. Jedan pogled evo na spuštanju. Mislim da smo se mi parkirali u ovom dolje klancu kojeg vidite. Znači točno odmah dolje u ovoj usjeklini. Tamo gdje se vidi malo puta, mi smo još čak iznad toga se parkirali. Ja mislim, nisam 100% siguran. Ali evo vidite pogled, znači ovdje imamo na spuštanju. Između drveća, malo sam skrenuo staze i vidi se evo pogled. Tu dolje je vjerojatno selo. Znači to Hrastovičko, kako se već zove selo. Evo. I još malo pa smo dolje. I to je to, evo ga, stigli smo, osvojili smo još jedan vrh. Vrh Cepeliš, evo sad ćemo zaustaviti kao i uvijek navigaciju. Nadam se da vidite, evo ovdje dolje mi je auto. Malo desno u šumi, vidite. Evo zaustavljamo. Hiking yes. Evo vidite. Znači vrijeme hodanja, 1 sat 14 minuta, 4,57 km, 3,7 km na sat. Profil uspona, 210 metara gore i 210 metara dolje. Znači nije preteška ruta. Evo finish. To je to, znači vrh Cepeliš osvojen. Ako vam je video bio zanimljiv, pogotovo panorama, ako vam je bila lijepa, lajkajte, pretplatite se i podijelite s vašim prijateljima planinarima. Evo, osvojili smo još jedan vrh iz serijala Svi hrvatski vrhovi, gdje ja obilazim sve hrvatske vrhove. Ako možete pomoći donacijom koje kune ili dinara ili eura ili čega već, dolara, možete dolje u opisu videa vam je link. Skupljam fond za Južnu Hrvatsku, znači da bi obišli Dalmaciju i Južno Hrvatske otoke. Dosta je skupo, trajekt, cestarine, smještaj. Ja sam iz Hrvatskog Zagorja, tako da moram sve to platiti. Evo, to bi bilo to. Vidite, tu smo se parkirali. I to je to za danas, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!